Posled, dragi gledatelji. Dobrodošli u prvo ovogodišnje izdanje Spanoptika. panoptika. Današnja nam je tema a, nakon one riveting epizode o nisu dva, nastavljamo u ovom sigurnosnom nekakvom smjeru temi, jel a, i današnja danas budemo pričali malo o ulozi soca, a, nije sigurnosno obavješteni nego je sigurnosno operativni a, centar kaj on radi i malo da dobiti dojam ovoga koje se role skrivaju ovoga u tom centru. Ulazna vrata svoje tvrtke nitko ne bi ostavljao odključanima i bez nadzora. Zašto bi isto učinili sa svojim podacima i cijelim informacijskim sustavom? Tvrtke i organizacije često čine upravo to. Ostavljaju slobodan prolaz od svojih IT sustava i infrastruktura, što u već odavno digitaliziranom svijetu može biti opasnije od klasične provale. Rensover, malware, phishing i spyware samo su početak duge liste potencijalnih cyber napada. Sigurnosno operativni centri glavna su linija obrane od njih. 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu, kontinuirano prate, otkrivaju i odgovaraju na napade i prijetnje cyber sigurnosti. Security Information and Event Management ili SIM, glavni je alat koji prikuplja i analizira log podatke, pa ukoliko je potrebno, podiže alarme za potencijalne prijetnje. SOC timovi rade trijažu i provode daljnje korake na temelju njenih rezultata. Svaki se SOC team tu dijeli na tri razine, odnosno TIR 1, 2 i 3. TIR 1 skuplja podatke i radi osnovnu obradu alerta. TIR 2 bavi se incidentima višeg prioriteta i radi dublju analizu. Dok TIR 3 čine najiskusniji eksperti koji se bave velikim incidentima i eskalacijama. Kombinacija stručnjaka, naprednih tehnologija i jasno postavljenih procesa čini učinkoviti pouzdan, sigurnosno operativni centar. The threshold of the computer age, which will greatly affect the utilization of our manpower. The computing system is being used by many schools with remarkable results. We have nine hundred five four three two one zero. Start. A danas os nama Matija Kalamer, koji je i moj kolega Marko Novosel koji je koordinator baze znanja u SOCU i istovremeno predavač i profesor u SCKS-u, a SCKS je isto budu oni ispričali, nije centralni komitet, znači nešto kompletno drugo. A, pa evo, za početak ekipa, uh, ako se možete predstaviti uh, kako ste proveli novu, to možete odvojeno pričati, jel? Niko ne bi služila vas prije nove godine. Ok, Tako dobro. da, uh, Valičen, dobro e, uh, ako se možete predstaviti ljudima kaj radite, od kud ste došli, Uh, Kaj vas veseli uh, u štipar, životu? Hajde ja. možete, Ajde, uh, znači, rekao si Matija Kalmer, voditelj Security Operations centra u Spanu. Uh, vodim tier 1, tier 2, tier 3 timove uh, u Security Operations centru. Trenutno nas broji preko 50. Osnovna glavna zadaća nam je, rekao bi, zaštita kompanija, zaštita naših korisnika od uh, kibernetičkih prijetnji. Uh, pa to je to, evo, kratko. Prije, prije Malo samog... sebi, o, poslu bomo poslije, ne, sad smo Aha, prije, prije samog soca sam bio, radio sam u tadašnjem SOS-u, u Spanu, znači instalacija računala, pikanje stikova po kompovima. Nakon toga sam prešao u Service Desk. U Service Desku sam bio i voditelj jednog od timova. Poslije toga se otvorila pozicija u socu, zainteresirao me taj security, krenuo sam u security smjeru i evo ga, sad sam na poziciji. Vojitelj. I baviš se socom u slobodno vrijeme. Kuču, Tako, da. Dobro. Marko, Uh, pozdrav uh, ja sam trenutno na poziciji soci noć bez koordinatora. Uh, primarne zadaće su mi dakle on novih kolega koji dođu u soc uh, dakle educiram ih pripremam ih za rad u sam socu uh, u biti dajemo nekakvu uh, strukturirani proces uh, prilikom dolaska novih ljudi osim toga brine se uh, o znanju koje se uh, širi odnosno koje koristimo u socu uh, kako bi dakle uh, neke prijetnje dakle, mogli puno lakše spriječiti. Prije toga sam radio u tehničkoj školi Ruđera Boškovića kao nastavnik tehničkih predmeta, odnosno, predmeta računalnih znanosti. Cool. Kakvi su ovi polaznici u odnosu na klince iz škole? Pa, mislim, dale, daleko su, kako se zove, napredniji. Mogu puno, imaju puno, naravno, puno više, kako se zove, zanimanja za samu struku srednje škole je to, dakle, ono, uh, ima puno klinaca koji, koji nisu zainteresirani za to područje, još se tu nalazu u tim stvarima, a tu su već dečki koji grizu, grizu, i žele, žele raditi i učiti. A, kužim. Ok, znači ti si legitimni profesor, ok. No, no. Nice. Uh, čisto ovaj osnovni dio ste preskočili, koja ti je boja? Zelena. <laughs> no. neko bi rekla ovoga, tebi? Plava. Plav. Ok, ali to tamno plavo crno nisam sigurno. Crno. Ali... To, nik nikad to ne znam. Znači ona, kad neko bih da imam tamno plavo, dio to crno. Dobro, je fakat crno, to bi trebalo skušati. Ok, dobro. Uh, soc. Ti si krenuo pričati nekim tirovima, nećemo, ali ok, za početak, mm -hmm. kaj je soc? Znači, ona, je, to se svugde povlači i ljudi pričaju o tome i nema veze sa socijalom, koliko shvaćam i tako dalje. Znači, kaj je soc, čemu to služi, uh, ko hoće ovoga. Pa, vrlo? budem to ja, kako sam rekao u početku, sigurno operativni centar čiji je cilj sprečavanje i zaštita od kibernetičkih prijetnji koji je danas u doba digitalizacije sve, sve više i više. E, Ka još reći, znači to nam je neki osnovni, osnovni fokus. Imamo, to provodimo kroz neke dvije aktivnosti, bi rekao kroz preventivne aktivnosti i reaktivne. Pre, preventivne bi bile one znači, procjene analize rizika, procjene analize ranjivosti sustava, security hardening neki sustava. Dakle, radimo sve da spriječimo mogućnost pojavljivanja nekog incidenta, a reaktivno bi bilo da pratimo alate koje pratimo, gledamo sigurnosne događaje, zaključimo da li nešto je incident ili nije. Ako se dogodi incident onda angažiramo incident response tim i radimo na uh, odgovoru na incident kroz uh, analizu uklanjanja incidenta, izbacivanje napadača i na kraju krajeva ovaj sam zvoniti svega. Kako gleda radni dan u soci... Prvo, je li to 24-7 ili yeah, je to samo yeah. ono, naš virusi ne napadaju nakon četiri? Napadaju, znači će bude to petkom. <laughs> petkom pet poslije radnog e, vremena. pa to da. obično čeka ekipa da kao krene doma svi na ono, na... Pa na... mislim da ne bi rekao da čekaju, ali nama se ovoga iskustveno incidenti koji su nam se događali kad budu nazad... 7, 8, 9, 10 incidenta, 7, 10% je bilo petkom. slučajno. Ja čak mislim paš... to baš, baš targetiraju. Na, na, na da. ljudi to gleda i onda neko može rovarit po mreži, a ljudi su doma. Evo, mi smo i to pratimo, monitoriramo e, kroz 24-7 e, podršku našim korisnicima. A kako izgleda kaj radimo? Znači imamo siem je glavni alat koji prikuplja logove iz razno raznih sustava i na temelju tih datetskih pravila koje ima ugrađeno e, i razvijeno u samom alatu podiže neke alarme. Alarme, odnosno te sigurno se događaje, radimo trijažu i analizu. E, false positive pokušavamo reducirati, ove koji jesu zapravo stvarne prijetnje ili stvarne incidente kao što sam naveo pokrećemo odgovor na incident kako bi spriječili danje širenje incidenta. Kako izgleda neki alert? Kaj se može pojaviti? Neko se pokušao logirati oh, ono x puta sa lošim passwordom. Tako i ono je, teoriji. znači možda potencijalni neki Mislim brute force. se meni dogodilo. Da, znam. Onda I onda kao, e, čuj, to ti, jesam. Jesam, da. Uglavnom pa to, recimo, primjer te detekcijske rulovi. Znači, ako su, recimo, neki klasični primjer bi bilo uh, alarm za logiranje u kratkom vremenu sa dvije različite lokacije. Znači, ako se danas logirao u 9.00 iz Spana, u 9.15 imaš neki pokušaj logina iz Kine, karikiram, to će nam podići alarm, znači će neku anomaliju u ponašanju, da je nešto je sumnjivo i tu radimo analizu i trijažu, ti se zapravo možda spojio VPN-om opravdano negdje. Opravdano, opravdano nigdje. si gledao Netflix iz druge zemlje i slučajno si ga zabravalo ugasiti, prvo se logirati i da, ali to ne bi se smio raditi baš na službenom laptopu, da je to prvi. Ne, do, da, <laughs> to niko ne radi. Ja više hipotetski, ja hipotetski ja ja okay. pitam, naš ono, ne, kao ču sam od frenda, ne, to. Aha, okay, okay. Ali ovoga, da, da ću u principu, je li to nekakva kao hard pravilo ili to neka heuristika? U smislu, je li to doslovno if pet prijava, then do this, pa digni alert, pa neko gleda ili neko actually gleda ponašanje kroz vrijeme? Pa ima i to, ima i to gdje je ono baš definirano, kažeš, ako ima više, karikiramo više od 20 pokušaja, Uh, password, po, probi, pa, logiranja s passwordom, a neispravni su, netočni su, podini da alertu kao za neki potencijalni brute force. Ali ima i onaj dio tih CM alata koji prate baš u uh, EBA se to zove, znači... Uh, Kaj se to zove kako? U EBA. U EBA. U EBA, tako je. Prave analitik, prate analitika na malo ponašanja korisnika na mreži. I ako tu nešto odskoči, onda se tu podiže. Da, u biti to je radnji daje nekakav risk na temelju tog riska, primjer, spoj se na, ne znam, na VPN, on ti da određeni risk. Nakon što ti skupiš, uh, nakon što ti pređeš taj threshold koji je definiran u samom alatu, nama se diže alar da si ti odradio više nekakvih sumnjivih radnje koje onda mi pregledavamo šta si ti zapravo radio. Mm -hmm. Je to ono full na te alate ili ekipa koja to radi mora znati kaj se događa iza? Jer najme, alati može generirati neki alert i sad ti ne znaš da to false positive ili true, positive, ne, true dobro, positive, okay. whatever, jel? Ovoga, neko to mora rekšli pogledati, jer nije da vjerojatno automatikom da čim se digne alert, diže se pay 1 ticket i svi pa se dižu na noge i gledaju ne, i tako. dalje. Ne. to je, mora znat pogledati. Mislim, ima alerta koje mi već imamo definiranu prioritizaciju. E koji je najveći alert? Kako mišli najveći? najveći? koji, koji generira, te... naš ono, ono, P1, naš ono, stari, probijeno je A ne neke... znam, vidiš nekim ransomware ili nešto, to ti je... A, ako baš detektira, ono, detektira ono, virus ili neke... nešto, malware ili nešto, to bi ono bilo ozbiljnije za pogledat odmah. Da, ne možemo se automatizirati, pokušavamo automatizirati neke stvari tipa prikupljanje podataka iz raznih izvora, da imamo sve na jednom mjestu, da analitičar koji mora donijeti neki zaključak da li je maliciozno, nije maliciozno, da on može na jednom mjestu i puno, puno brže te sve podatke vidjeti i procijeniti donijeti neki zaključak. Isto tako, znači to je alat SOAR koji se zove baš za automatizaciju. Kad donesemo neki zaključak da li imamo incident ili nemamo, da možemo neke uh, radnje remedijacije odraditi kroz taj SOAR automatizacijom na jednom mjestu gdje možemo, ne znam, ne moraš se spojiti na Active Directory da resetiraš password, nego možeš kroz taj alat napraviti koji je integriran sa Active Directory-em, resetirati password korisniku, prđati mailove iz, iz sandučića i ostalo. Ako je neki niz makroa da. Za remedijaciju tak, problema, da, da, kao da. najčešće neke akcije. Tako, on cilj je smanjiti load posla na analitičare, imati puno bržnice, response kroz A alati. to radi analitičari? Da. To radi ekipa koja... To taj dio, jedan od radi alata, ali analizu, koju analizu radi analitičari. Znači onaj koji je prihvatio taj alarm, koji je prihvatio taj security događaj u početku, on će, kako se zove, napraviti analizu i vidjeti da li je nešto mali ili nije. Kužim. Koliko toga ima kroz dan? Pa 100 do 150 alarma, s obzirom da imamo dosta korisnika. I koliko ih je od toga u postotku, ajmo reći, točno, u smislu da nije... Ma uh, pa, gledaj, oni incidenti postotku. koji su kritični, koji su veliki, ti su incidenti rijetki, hmm. znači toga ono... Zato što, baš ovo kad sam rekao, ta preventiva, kroz tu preventivu osiguravamo da se incident ne dogodi. Znači taj cjelokupni security hardening, pokušavamo ono, Kužem. sustav podići na jednu višu razinu, da tako da su ti kritični incidenti kod naših korisnika ona, zaista rijetkost, e, ali true positive pokušaja, prijetnji pokušaja nekakvih napada ima. Da. Mislim, to je sve ovoga, vezano na temu o Nisu 2, koje smo zadnji put pričali, to možete pogledat više detalja, jel, kao je zapravo glorificirani hmm. ISU 27.000 sa kaznama, jel, kako smo to rekli, ali u principu ovoga, to ide hand in hand u smislu kao naše firme koje budu morali biti svjesne svog security Tako. perimetra i da su sad kritična infrastruktura i mora neke paziti, jer one je kao mora imati soc, bilo bi dobro da ga imaju ili ne treba imati ili kako se to ide hand in hand? Pa bilo bi dobro da ga imaju zato što dobete taj cijeli, paket. Od Koji, upravi, Ne moraju, ali bilo bi lakše. Da, upravljanje, upravljanje, rizicima, znači taj cijeli paket te preventive, ali na kraju reakcije kada već imaju incident da imaju brzu reakciju same detekcije detekcija incidenta jer će biti obveznici i incident response će morati imati i ozvještavati o tim incidentima tako da ono, dobiješ, kroz SOC dobiješ to sve u, u jednom paketu. Kužim. Uh, smo se bavili ovoga s ocom, a Marko Profa ovoga, u smislu ti educiraš nove generacije kako sam shvaćal ovoga analitičara, ne? ove nade koje dolaze, uh, kako to zgleda? kaj oni mogu naučiti, kak kako to najbolje nauče, jel postoje neki leveli. Pa da vidi, oni ti jedan, dva, tri, to i dalje se nismo toga dotakli, kaj je to bilo. Aha, ok, hajde Čisto u da. Čisto kratko. da. to se <sam sam. laughs> dosta u uvodu. Da, da, da. da I kao, sad me zanima. Pa to su razine, ajmo reći, i opisa posla kojim se ti ljudi bave i iskustva i znanja. Znači, u tiru jedan radimo neki monitoring e, i trijažu sigurnosnih događaja. U slučaju da imamo nešto što je Uh, što nemamo unaprijed definirane neke plebuke radne aktivnosti po tom uh, eventu. Uh, radimo eskalaciju na tier 2 koji radi dubinsku analizu i sam osim analize tih incidenata uh, rade i oni su zaduženi za brigu o socu kod svakog korisnika, znači ono gledanje proaktivno šta možemo poboljšati kod korisnika. Kuž, znači, samo, znači to je otprilike ko support L1, L2, 3 ajmo reći, tako, to je nekakav da, tiering ljudi kaj rade i prepostavno se da onda i prelaze možda... Go... Pa nam je, da, kad gledam iz perspektive spana, onaj taj karijerni razvoj je e, dosta bitan da nam ljudi istira jedan 1 dođu jednog dana do samog tir 3 gdje su ekspertne pozicije, red team, blue team. Odnosno to si radil pa fakat znaš kaj se događa tak, pa onda... Tako, to, ok, to je. Ok, ali to je vjerojatno vezano na ovaj dio... Tako je. Edukacija, tako je, ne? Da. U smislu imaš kao vjerojatno tir od nula do jedan, pa od jedan do dva, pa od dva do tri, pa ono tri tu god level. Pa, pa u biti mi u socu to nekako dijelimo taj level jedan na, na nekakve tri razine, dakle to je... Kad, Imate kad tri razine za level jedan? Tako je, da. Ti u biti kad dođeš ti si operator, odnosno ono koje su tvoje nekakve primjerne zadaće da ti možeš dakle odgovoriti na nekakav alert, da ti možeš istražiti uh, što se desilo u tom, tom alertu, proceniti da li je to stvarno true pozitiv, false pozitiv i na temelju toga eskalirati ukoliko potrebno je eskalaciju tog uh, alerta, odnosno u nekom slučaju incidenta. Uh, zatim imaš uh, specialista koji ti u biti već može raditi nekakve dublje analize, uh, koristiti više alata da bi došlo do nekakvih informacija što se zapravo desilo u tom incidentu, i opet na temelju toga raditi nekakvu eskalaciju, dakle prema tijeru 2 ili tijeru 3. I onda imaš soc analista koji ti je već ono, malo ne stručnjak, zna se baviti kako se zove svim latima biti kojemu u socu, zna kako napraviti detaljnu analizu i zna u biti manje više sve procedure koje se dešavaju u socu. Tako da je on nekako ono... Ma Majstor kojeg pitaš za, za, za pomoć kad ti treba, treba pomoć u Alijan i koliko sam svačujem, kako svačujem, to je, radi se o zanimanju koje nije baš tako popularno na tržištu. Ovo je socijalnalist, jel? To je bila jedna ideja za kada su zapravo pokrenuli soc akademiju iz koje predajete, jel? Kako zgleda njegov radni dan u smislu, od ovih svih stvari koje on radi, mislim da se to djelomično već pokrili, jel? Ali vi ga na tom tečaju, fakt pokazujete kaj je u real life-u, teoriju, pa onda mora imati neku praksu. A, kak zgleda, kako, dugo, kako dugo traje ta akademija? A... Da, Ta akademija je u biti napravljena uh, zapravo za potrebe tržišta uh, koje će biti, uh, koje, ve, koje već sada, uh, dakle, velika potreba za, za socijalistom, ali i koje će biti u budućnosti i zbog same iz dva direktive uh, i zbog potrebe, dakle, da se, da se organizacije mogu štititi od kibernetičkih napada. Uh, I onda smo uh, u biti usmisli tu, tu akademiju koja traje sedam tjedana. Odnosno, ona je organizirana na taj način, da u biti u prvom tjednu osobe prolaze nekakve temeljne, temeljne, temelje rada, arhitektura računala, mrežnih protokola kojim će, koje će biti trebati u, u samom radu u socu osnove operacijskih sustava Linuxa, Windowsa. Ha, baš ono, base-base. Tako, nije base-base, već su to nekakve detaljnije stvari koje, će zapravo, koje zapravo znamo da trebamo s njima proć jer će im trebati u sljedećim modulima. A, mi očekujemo da osobe koje dođu na, sam, na samu akademiju imaju već nekakva predznanja. Dakle, sve, sve u biti piše uh, na, na samom, kako se zove, uh, na samoj web stranici. Uh, dakle, mogu pogledati koje su nekakvi prerequirements za samu akademiju. Uh, međutim, ti, taj prvi modul os osiguravamo da, da pokažemo osobama, ukoliko možda već nisu znali prije da ih naučimo, te nekakve osnovne stvari za zadalje. Zatim oni nakon tog prvog tjedna imaju tijan dana rješavanja laboratorijskih vježbi. Znači to su... To su pred, dakle, napravljeni i osmišljeni labosi koji će ih voditi da oni steku biti praktička znanja u tim, odnosno da, da stvore nekakve vještine. Jel? to je, je cilj. Sorry, je obavezno ili moraš imati ispišnicu da ne spojiš? Recimo za ovaj prvi tijan kao naš ono ja sad tu ne, ja sve ja to znam ovo ono i onda da, to ti potpiše moraš, neko. Moraš, moraš dolazit. Uh, ono što, što želimo stvari da, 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 da ta, ta akademija bude uživo, da mi možemo uh, komunicirati s tim ljudima, da vidimo kako oni razmišljaju, da mo mogu ljudi ra razmjenjivati znanja i da su biti svi upoznamo i napravimo nekakvu zajednicu svega toga. Pa joj čekuš da ljudi koji će doći će biti motivirani i željeti za to naučiti pa da ona, ne bude baš koristiti izmišljenica. Pa ne, pa ne gledaj, kurikulum, gledaš veliš, kao je pa zna, kaj, stari da, moj, pa ja sam to prošlo još je u školi, na faksu ovo ono, kao ne, ali i onda da. veliš poslodavcu, ja sam na akademiji, akademiji veliš ja da. sam na negde i kao, ne, čisto pitam, hipotetski, opet ma, za frenda, nije to. Ne, pa sve ok, kao nekih okolina, mislim, većina takvih stvari, vjerojatno se barata s <laughs> nekakvim simuliranim incidentima ili simuliranim virusima ili čemu god. I onda vidiš kaj se, kaj se događa, jel? A, ima neke okoline kojima mogu pristupiti, virtualke koji se sami dignu. I opet pitam za frenda. Razum, razne raz, raz, raz stvari dizel sam sebi, neke meta spojtove to, pa onda zna biti nezgodno, nekako ne, ne znaš radiš. Da, upravo zato to i jedna čarta akademije da je u biti njima sve, sve pripremljeno. Dakle, oni će dobiti pristup na dakle, platformu, tamo će se, kako se zove, što im je sve na rasporedu, što moraju napraviti. Podiže im se virtualno okruženje na koje se spajaju, koje je sigurno osigurano. Toj... diže se? To je nekom cloudu? Cloud, kod njih na kompu? To je u cloudu. Oni se na, spajaju na, na tu virtualnu mašinu uh, i tamo su promptani sa račnim pitanjima na koje treba odgovarati analizom onog što se nalazi na virtualnoj mašini. E, tako da u, u, toj situaciji oni su osiguran e, osigurani najbolji mogući način za razvoj vještina neke osobe e, na najefikasniji, najbrži mogući način. Da, jer ti doma kad po to podigneš ili koristiš neke dostupne platforme, ti zapravo nemaš niti neko ko će te voditi kroz to, neko ko će ti biti support, neko ko je tu koji zna kako to izgleda baš u real, time, u real life, u neko koji ima puno iskustva, tak da to ti ono... Da, da ne, to je ono, to, to može, možete ti pisati ovoga ove, MIT na ovaj open courseware od MIT-a i na fiziku, ne, ali u principu, ako nemaš koga pitat, kad na, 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 problem, to je taj razlika među guided, vjerojatno i unsupervised ovoga učenja, ne? Ili ima na kraju neki ovoga test? Pa imat ćemo, ma, imat ćemo jedan zanimljiv test, uh, ima imat će analizu nekakvog ransomware -a gdje će onda morati vidjeti kako je taj ransomware došao u sustav i kako ga... Kako te varanje še gpt -a? Ha, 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 mislim da, da, da to ne čak možda ni nazvat varanjem, Jer to je danas... A to je legitimna pomoć? To je legitimna pomoć. Mislim, danas... Ne možeš, A, znači, ti, u ti, principu ne možeš, možeš, ti možeš u tokom testa, to ćeš reći. Pa, pa mislim, uh, ono, danas, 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 je nama poželjno da osoba zna guglat da zna koristiti takvim alatima jer ona je, tako osoba će biti puno efikasnija na samom poslu. Jel? A bitno je samo, ako koristiš te alate, da ne, da ne stavljaš nekakve podatke koje su uh, po, dakle, podatke od kompanije za koju biti radiš. Da, kužim. Mislim, ja sam ja. ovo za i tvrdio cijeli faks, ali su me da nije tak, ne, da bi trebalo znam sam. Ne? Bili su ne, krivi, da. <laughs> ovoga, Nije pitam zato ki je, je bilo od članak ovoga, gdje se taj hype oko korištenja CGPT-a za varanje je bil overhyped. Da sad kao, ipak nije da ljudi to to koriste, odnosno da se može skužiti, da smisli neke u tom odgovoru i odgovori krivo. Ne? Ako se ne varam, čuo sam da postoje alati koji je baš prepoznaju da je nešto... A to je hitor, to je, je hitor mis, ne, kao, znaš ono, imaš random number generator i onda ako je već od 0.5, onda, ne. tako da ne znam. Ali u svakom slučaju ovoga, znači postoje nekakav, ono, te, je ima uspjeni? Ne, usmeni. Ploče. ne imamo. Pred pločom? Ne imamo uspjeni. Znači nema stresa. Uh, znači sve, sve u više manje, uh, teorija se odvija dakle, uživo e, ukoliko ima neka pitanja dakle, mogu pitat e, tu tu smo na pomoći i onda su biti oni e, stavljeni da uče kroz tu platformu kad negdje zapnu tu smo za pomoć u biti je to percipirano tako da oni, oni mogu pitat uh, i da smo mi tu da im možemo dati brze odgovore. A mislim, vjerojatno se ljudi, ako su živo se zbondaju, pa onda kasnije u real life-u, kad budu imali problema, eventualno znaju koga i da pitaju, da, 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 da. ne? O, ili, ili vas kao tutore ili kolege ili neke, ne? Jer uh, vjerujem da su problemi koji dolaze u real life -u slični, pa onda si mogu međusobno pomoći. Pa cilj je te platforme da ono baš prikažeš slične probleme, da vidiš kako to, kako to izgleda doslovno u životu jednog soc-analitičara u produkciji. Aha. I to je kao real life? Pa mislim, slično je, slično je, da. Malver neki ćemo, ono, tu će biti analiza ono, i malvera, phishing mailova, svega, da ga će to biti ono. Jel moraš programirati za to? Ili, ne znam, se da ima neka preznanja, ima neki popis, ok, fine, jel? Ali... Program, programirati ne moraš znat, uh, možda znanje nekakvog skriptnog jezika bi bilo ono poželjno, iako i to ćemo isto proći na samoj akademiji. Uh, ja kažem da je ono, ske god da znaš raditi, tu će ti se dobro doći. Ako si ti nekakav programer, pa se sad prebacuješ u security, to će ti dobro doći. Ako ćeš, ne znam, možda jednog dana se baviti razvojem sigurnosnog, ono, sigurnosnog koda gdje ćeš će spojiti možda te dvije stvari, kažem, uvijek je sve, svako preznanje je dobro došlo. Mm -hmm. Ali nije, nije potrebno. Skužim. Koji bi jezik bio najkorisniji ovoga? ljudi. Mislim, to je često pitanje koje mene ljudi pitaju, ne? Kao, e, ima malo koji bi neki to naučiti ovo. Ono, kaj bi bilo u kontekstu soc analista, je to opet neki Python koji je sad ono svugde? Ili neki drugo je primjenjivije možda za analizu tih logova ili nemam pojma. Ili, ili ono, hardcore C pa da možeš disassemblat malo A veri. Mislim, da, C je, C je super. Uh, pogotovo baš upravo to za, za nekako reversanje, mada to opet ne spada u nekakav soc. Uh, to je već ono nekakav L3, L3 posao, a tebi to može, uvijek ti može dobro doći da ti to možda napraviš na l razini. Uh, dobro, dobro ti uvijek dođe Python, uh, primjerice uh, dosta tih nekakvih sorješenja ti se bazira upravo na Pythonu, tako da te, ta su automatizacija da biti preko njega, a više manje ono što, što ti se koristi ti je nekakav uh, KQL koji ti je nekakav query language i to je manje više što se koristi u biti unutar samog Za kverenje logova, vjerojatno. Tako, tako. I alerte i sve te čuda. Dobro. Znači, to je soc akademija, ima neki vođeni soc analist course gdje to ti naučiš, jel? I to u sklopu scks jel? KS, mislim da smo to već možda pričali, pa to nešto otvorilo. Ja sam rekao da nije centralni komitet, nego da je neki drugo. Pa sad, čisto ukratko, KS, CKS. Pa centar kibernetičke sigurnosti, nije komedijet, ali... Dobro. E, dakle, kojima je cilj e, razdobrsna edukacija zajednice u području cyber security -a. Nije samo soci akademija, ima tu i onih osnovnih e, tečeva kibernetičke sigurnosti koje bi ono preporuka svim organizacijama da pošalju svoje djelatnike da se obrazuje u tom, u tom kontekstu osnova kibernetičke sigurnosti. znači to ne moraju biti ljudi samo koji su orijentirani, koji su IT-evci, koji su informatičari, nego da cijeli spektar nekih uh, djelatnika u nekoj kompaniji. Osim toga, osim da, toga imamo i digitalna forenzika tečeva, znači tečeva neke koji su speci, usko specificirani u neko područje uh, kibernetičke sigurnosti. Digitalna forenzika, napredna digitalna forenzika, uh, threat hunting, uh, cyber threat intelligence itd. Znači cilj je pružiti taj širok spektar edukacije. Užim, znači naučiti ljude da u principu ove cyber security pretnje koje su tu, da ima što više znanja i alata, kako to možeš hendlati na svim razinama. Da. Ovoga, da, mislim da je to dobar biznis. Mislim i za ove koje rade, napade i za ove koje se brane, pa sad uh, tu smo negdje između. Ne? Uh, Okej, okay. uh, evo. Ljudi, uh, hvala vam kada ste pojasnili ovoga, i ove akronime o kojima smo pričali i kako se to radi. I hvala vama, dragi gledatelji, da ste nas još jedan pot pratili na ovoj epizodi, a, koji uvijek pitate pitanja, ako je bio neki akronim koji nismo spomenuli, recimo nismo objasnili kje si ima, ali nisam to pijet jer kao ono, to je kao, pitajte, jel, ako je zanima. I hvala i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav.